Hvala. Na redu je gospodin zastupnik Davorko Vidović. Izvolite. Gospodine predsjedniče Vlade, ja se unaprijed ispričavam ako ću vas nasekirati i uznemiriti jednim jednostavnim pitanjem. Naime, da li je vama poznato koliko je novca potrebno za jednu umirovljeničku potrošačku košaricu i koliko se dana može od te košarice u Hrvatskoj živjeti? Hvala. Gospodin premijer, izvolite. Hvala lijepa, gospodine zastupniče. Meni je iznimno drago da ste mi postavili to pitanje i da ste apostrofirali umirovljeničku grupaciju hrvatskih građana, prije svega zbog toga što je ova vlada, i to ćete priznati, vratila dug umirovljenicima koji ste vi, dok ste bili ministar, negirali da uopće postoji. Prema tome, to hrvatski građani i u Sisku moraju znati i zato u drugom krugu izbora dati svoj glas Pintariću, onoj stranci koja je vratila umirovljenicima dug. Hvala. Gospodin Davorko Vidović, izvolite. Pa ja nisam toliko nezadovoljan odgovor koliko sam malo tužan, ali što možemo, to je... Ono, gospodine predsjedniče vlade, što vi ne znate, ja znam, a može i svatko pogledati, naime, ta umirovljenička košarica iznosi 3574 kune, a sindikalna košarica za obitelj 6600. U odnosu na prosječnu plaću, to iznosi negdje oko 56% prosječne plaće. Dvoje umirovljenika iz Siska kojega vi spominjete, gospodine predsjedniče vlade, mi je dalo kalendar da vam pokažem. To nije ni julijanski, ni gregorijanski. To je takozvani Sanaderov kalendar. Po tom kalendaru za penzionere je danas za prosječnom mirovinom završio mjesec svibanj, a sve ove dane koji su prekriženi, svi ovi dani koji su prekriženi, u tim danima umirovljenici zube o klin. Evo, to je po prilici odgovor na pitanje zorno da možete proučiti kao predsjednik vlade što vam je činiti. Hvala. Na redu.